Vi ste uz SBS Creation. Za još odličnih priča, sbs.au/creation. U današnjim vijestima poslušajte, Australija će tijekom sutrašnjeg dana pred Međunarodnim sudom pravde u Hagu dostaviti argumente u značajnom klimatskom slučaju. Pregovarači okupljeni u južnokorejskom gradu Busanu nisu uspjeli postići dogovor o značajnom sporazumu za smanjenje plastičnog onečišćenja. I finska visoka dužnosnica vanjskih poslova je u svom ekskluzivnom intervjuu za središnji dnevnik SBS-a kazala da njezina nacija treba saveznike poput Australije za izgradnju sigurnosti i prosperiteta s obzirom na prijetnju koju predstavlja Rusija. Slušate vijesti radija SBS, ja sam Ana Solomon. Započinjemo vijestima iz zemlje. Senatorica stranke Zeleni Steph Hodgins May je kazala da će australsko svjedočenje u sklopu klimatskog slučaja pred Međunarodnim sudom pravde biti važan trenutak za zemlju. Hodgins May je ujedno bivša odvjetnica za zaštitu okoliša, koja je surađivala s pacifičkim čelnicima u ranim fazama pokretanja pravnog savjetodavnog mišljenja, koji je prije 3 godine predvodio Vanuatu. Australija će tijekom sutrašnjeg dana po istočno-australskom vremenu iznijeti svoje argumente u Hagu. U videu organizacije koja nosi naziv Studenti pacifičkih otoka protiv klimatskih promjena, Miriam Fafi Baiga sa Solomonskih otoka je kazala da je ovaj slučaj vrlo važan za njihovu zemlju. We are tired. Tired of broken promises, tired of leaders who speak in sound bites while the earth, our earth, cries out for action. Umorni smo od neispunjenih obećanja i praznih govora dok naša zemlja vapi za akcijom. Pozivam suce Međunarodnog suda pravde da prepoznaju jedinstvenu ljepotu i vrijednost našeg pacifičkog nasljeđa, naše kulture i naših ljudi. Zahtijevamo pravdu, poručila je Baiga. Nakon što su se obilni pljuskovi i grmljavinska oluja tijekom vikenda obrušili na istok Australije, iz Zavoda za meteorologiju upozoravaju na nove poplave sredinom tjedna. U dijelovima južnog Queenslanda i istočne Tasmanije je palo više od 200 mm kiše u 24 sata do nedjelje ujutro. Vlasti pozivaju građane da prate vremenska upozorenja. Iz Zavoda za meteorologiju se oglasio Angus Hines, ističući da se večeras do 23 sata predviđaju obilne oborine i moguće poplave. From North Queensland down to Tasmania, between 20 and 80 millimeters of rain for many, with pockets of heavier falls around the northeast Queensland coast, southeast Queensland. Od sjevernog Queenslanda pa sve do Tasmanije predviđamo između 20 i 80 mm oborina. Posebice snažne oborine se predviđaju oko sjeveroistočne obale Queenslanda, jugoistočnog Queenslanda, središnje unutrašnjosti Novog Južnog Walesa, te sjeverne i istočne Tasmanije, upozorava Heinz. Slušate vijesti radija SBS, nastavljamo vijestima iz svijeta. Majka britanske odvjetnice koja je otrovana metanolom u Laosu je upozorila na opasnost i druge mlade ljude koji posjećuju ovu zemlju u jugoistočnoj Aziji. Sue White je po prvi puta istupila u javnost nakon smrti svoje kćeri, 28-godišnje Simone White, jedna od 6 posjetitelja koji su preminuli od, kako se sumnja, masovnog trovanja metanolom. U intervju za Sunday Times White je pozvala na oprez, posebice kada je riječ o alkoholnim napicima, dodavši da se svatko može naći u situaciji u kojoj se našla njezina kći. Policija je u Laosu privela upravitelja i 7 osoblja hostela u kojemu su preminuli posjetitelji ocijeli. U ovoj fazi nisu podignute optužnice. Na internetskoj stranici australske vlade Smart Traveller je u petak postavljeno novo upozorenje o konzumiranju alkoholnih pića u Laosu, u kojemu se Australce poziva da izbjegavaju Tiger vodku i Tiger whisky zbog, citiramo, ozbiljnih sigurnosnih prijetnji.
pregovarači okupljeni u južnokorejskom gradu Busanu nisu uspjeli postići dogovor o značajnom sporazumu za smanjenje plastičnog onečišćenja. Jučer objavljen nacrt teksta je nakon višestrukih odgoda uključivao širok raspon opcija, otkrivajući trajnu razinu neslaganja. Pitanja koja izazivaju najveće podjele su uključivala ograničenje proizvodnje plastike, upravljanje plastičnim proizvodima i spornim kemikalijama, kao i financiranje pomoći zemalja u razvoju u provedbi ugovora. Predsjedavajući pregovora Luis Vajas Valdivieso je kazao da ostaje predan sporazumu. We have made significant progress in Busan in our collective effort to address plastic pollution. Postigli smo značajan napredak u Busanu u našim zajedničkim naporima da se pozabavimo plastičnim onečišćenjem, uključujući njegov utjecaj na morski okoliš. Međutim, još nam predstoji puno posla i moramo ostati pragmatični dok nastavljamo suradnju prema našem zajedničkom cilju, poručuje Valdivieso. Sastanak je nakon 2 godine raspravljanja trebao biti posljednji, no pregovarači će se ponovno okupiti sljedeće godine kako bi ponovno pokušali uspostaviti sporazum. Dok ruska invazija nad Ukrajinom ulazi u svoju 3. godinu, finska visoka dužnosnica vanjskih poslova je kazala da njezina nacija treba saveznike poput Australije za izgradnju sigurnosti i prosperiteta. Outi Halopainen je u svojem ekskluzivnom intervju za središnji dnevnik SBS-a kazala da je njezina zemlja spremna na partnerstvo, dok Finska pomno promatra ruske akcije. Finska je zajedno sa Švedskom 2023. godine službeno postala članicom NATO saveza. U Finskoj su prošlog tjedna uputili savjet građanima kako se pripremiti za invaziju ili rat. Halopainen kaže da Australija usred eskalacije geopolitičkih sukoba može igrati ključnu ulogu u globalnoj sigurnosti. Well, of course we are geographically quite far apart. But mentally, culturally, in many ways we are very close to each other and maybe even more. Naravno da smo geografski prilično udaljeni, ali mentalno, kulturno i na brojne druge načine smo vrlo bliski jedni drugima. Sada više nego ikad ranije trebamo partnere poput Australije da nam pomognu u izgradnji sigurnosti i prosperiteta, kao i u održavanju međunarodnog poretka temeljenog na pravilima u promicanju multilateralnih ulaganja, zaključila je Halopainen. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski je kazao da još ima vremena da Sjedinjene Države uvjere europske zemlje koje se protive njihovom uključenju NATO savezu suprotno. Diplomati u NATO-u kažu da postoje mali izgledi da će u Savezu Ukrajini uskoro odobriti članstvo, budući da se tome protivi niz članica ovog vojnog saveza, koje smatraju da bi se time uključile u rat s Rusijom. Zelenski je kazao da ne vidi razlog zašto se navedeni prigovori ne mogu prevladati. We can count on the next steps only if there's political will. There are 2 months left in the current administration in the United States. They have influence on the few European skeptics concerning our future. Nema iluzija, još uvijek postoje iste skeptične zemlje. Sjedinjene Države su nažalost među njima. Ne znam hoće li sadašnji predsjednik Joe Biden preporučiti poziv za članstvo u NATO savezu, ali donekle sam svjestan stava državnog tajnika Antonija Blinkena. On je pozitivniji po tom pitanju, no tu je Njemačka i Mađarska, zbog čega bi samo konsolidirani signal mogao utjecati na to da svi čelnici promatraju ovaj korak u pozitivnom svjetlu, istaknuo je Zelenski, koje je ove komentare uputio nakon sastanka s predsjednikom Europskog vijeća Antonijom Kostom i visokom predstavnicom Europske unije za vanjsku politiku Kajom Kalas, koji su u posjetu glavnom gradu Ukrajine. Kosta je tom prilikom naglasio da će Europska unija nastaviti upućivati pomoć, te da ostaje nepokolebljivo u svojoj podršci Ukrajini dok rat s Rusijom ulazi u nepredvidljivu novu fazu. We plan to provide for a full year every month 1.5 billion euros.
Planiramo osigurati 1,5 milijardi eura pomoći tijekom čitave godine. Ovaj novac dolazi od prihoda od zamrznute ruske imovine i može se koristiti u vojne svrhe, ustvrdio je Costa. Iz Europske unije pak kažu da su njezine institucije i zemlje članice od početka rata uložile oko 204 milijarde dolara pomoći Ukrajini. Ipak, potpora u budućnosti je neizvjesna, osobito ako administracija na čelu s novoizabranim predsjednikom Donaldom Trumpom umanji potporu. Iz UN-ove agencije koja pruža pomoć Palestincima su zbog sigurnosnih razloga obustavili dostavu pomoći preko glavnog prijelaza u Gazu. Čelnik agencije Ujedinjenih naroda za pomoć palestinskim izbjeglicama na Bliskom istoku, Filipe Lazarini, kaže da je izraelska politika dostavu pomoći učinila preopasnom, zbog čega je pozvao Izrael na pridržavanje reda i zakona. On kaže da su naoružani ljudi sredinom studenog opljačkali gotovo 100 kamiona koji su vozili tom rutom, uključujući i krađu jedne manje pošiljke prošle subote. Iz Izraela za sada nisu uputili komentare na ovu odluku. Danas jedan australski dolar vrijedi 0,65 američkih dolara, 0,62 eura te 0,51 britansku funtu. I na koncu, kakvo nas vrijeme očekuje tijekom današnjeg dana u većim gradovima Australije. Perth, manji pljuskovi uz najvišu dnevnu temperaturu do 21 stupanj Celzijev. Adelaide, manji pljuskovi 32 stupnja. Melbourne, pljuskovi u kasno poslije podne te 30 stupnjeva. Hobart, djelomična na oblaka 24. Canberra, sunčano 30. Sydney, sunčano 31. Brisbane, mogućnost pljuskova 29. I naposljetku Darwin, gdje će prevladavati manji pljuskovi te mogućnost razvoja olujnog nevremena uz najvišu dnevnu temperaturu do 33 stupnja Celzija. Slušali ste vijesti radija SBS. Za više vijesti posjetite internetsku stranicu SBS News. Želite čuti još ovakvih tema? Slušajte nas na Apple Podcast, Google Podcast, Spotify ili gdje god vi nalazite podcaste.